Pick and Pok i Muzej informatike nalazimo se u Rijeci, na prostoru 300 kvadrata izložena je jedna oveća zbirka kolekcionara iz Hrvatske. Zbirka se sastoji otprilike 1500-1600 eksponata sa tenzijom rasta svakodnevnog. Ujedno i sam taj muzej kao muzej ima, recimo, po našim planovima bi bio namijenjen, znači ne samo kao muzej, nego i kao nekakav klupski ambijent u kojem bi se događali razni kulturni i zabavni programi i znanstveni programi. Svaki eksponat ima nekakvu svoju priču, neku zanimljivost. Između ostalog tu se nalazi jedan najprodavaniji kompjuter svih vremena koji je u Guinnessovoj knjizi rekorda od, čini mi se, 1991. godine. Znači punih skoro pa 20 godina je na prvom mjestu Commodore 64. Malo koji će ga kompjutera, mislim, u daljnjoj budućnosti sa tog trona maknuti. Kompjuter je prodan u preko 25 milijuna primjeraka. Kad je vani minus 2, 3, kad bura puše, kad mi se baš ne da ništa, nema obaveze, onda, kako je obično doma uvijek nekakva tuča oko televizije, ko će šta gledat, pa ja ću na internet, pa ja ću gledati, ne znam, Teletubbies, ja ću gledati ovo, onda ja uzmem Commodorca, kresnem si ga i jedno sat vremena odem u 84. godinu. Naprimjer, u ovu igricu ovdje. Znači, ovo je sve što smo do sada vidjeli baš na jednoj stvarno volonterskoj bazi i na čistom entuzijazmu. Samo jedna želja je bila, mi smo ovo sad imali doma, kako je rekao moj prijatelj Riba, to jest moj ortak i partner u svemu ovome, tu nijedna kolekcija ne živi ako se ne može vidjeti, ako nije dostupna javnosti. Mi smo ovo i pokrenuli s time baš da generacijama koje ostaju da im uputimo, da ih upoznamo u stvari kako je to bilo kad su njihovi starci krenuli s kompjuterima. Znači, do principu kompjuter ne počinje sa Facebookom i da je era kompjutera puno prije. Čak i prije 80. godina. Tako, na primjer, tu se nalazimo pored modela HP-a Hewlett Packard 9845B iz 77. godine, koji je između ostalog i grafička radna stanica koja je 77. godine služila Georgeu Lucasu za projekciju i animaciju zvjezdanih brodova u ratovima zvijezda, to jest konkretno Millennium Falcon. Harrison Ford bi svoje vremena osijeo u nekakvu imitaciju, ajmo reći, ovakvog stroja i kompjuter to sve strpao u warp, brzinu svjetlosti i prebacio bi ga na Tatooine. Znači, gornji kat naš posvećen je našim kalkulatorima. Opet, naravno, kako smo rekli, kako smo prvi u Hrvatskoj i jedini muzej u Hrvatskoj, bazirali smo se baš na hrvatsku proizvodnju. Ovdje svakako s ponosom ističemo jedan, a vjerojatno najpoznatiji hrvatski sinonim, Digitron, to jest kalkulator. Tvrtka je inače Digitron Buje. 1971. godine napravila prvi kalkulator u Europi. To je bilo 1971. godine. Imali smo ovdje jednog gospodina, ovako malo u godinama. Kaže da je fiće onda košta nekakvih 22 milijuna nečega. Dinara, novih dinara, ne znam ja, a Digitron je koštao 17 milijuna nečega. Znači, toliko je bilo to skupo da je to bilo nevjerojatno. Znači, u Pick and Poku se mogu vidjeti stvarno nekakvi vrlo lijepi i rijetki primjerci, a i posebni kako po svojoj priči, tako i po svom, ajmo reći, sadržaju i bogatstvu gdje su bili i šta su se obavili. Baš ovaj tu kompjuter ovdje je bio u Sarajevu i pratio je Sandu Dubravčić kad je palila olimpijsku baklju na stadionu Koševu 1984. godine, kojeg se ja sjećam. Isuse Bože, što sam star! To je inače drugi model, kako sam rekao. Prvi je model PC 5100. Taj kompjuter mi nažalost nemamo ovdje, ali recimo taj kompjuter je interesantan po svojoj priči, razne priče kolaju o njemu, čak se spominju nekakve teorije urote i putovanja u budućnosti i vremenski diskontinuiteti. Zaboravio sam ime od tog putnika kroz vrijeme koji se kao navodno vratio iz budućnosti u današnje vrijeme, upravo tražeći taj model koji u sebi ima nešto što će spasiti nešto. Ja inače za sebe kažem da bi ja volio doživjeti 23. stoljeće. Budućnost volim svemir, fasciniran sam svemirom i putovanjima. Jedna od velikih želja mi je otići na Mars. Mislim da neću ni otići ni još avionom nisam letio kamo ću negdje drugdje otići. Volio bi vidjeti kamo će ljudski rod otići.